Perspektiva. Emisija koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Život, evangelija, muzika, kultura, nauka, identitet, emocije, muzika, sport, religija, duhovnost, identitet, kultura, život. Perspektiva. Dragi slušaoci Radio Jajca, dobrodošli u Perspektivu, emisiju koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce, a u kojoj govorimo o susretima sa Isusom. Danas ćemo govoriti o susretu Isusa s Pilatom, rimskim upraviteljem Judeje za vrijeme cara Tiberija. Židovi su Isusa predali Pilatu da ga on osudi, jer kako su rekli, njima nije dopušteno nikoga ubiti. Pročitat ćemo jedan dio iz Ivanovog evanđelja, 18. poglavlje. Na to se Pilat vrati u dvor, dozva Isusa pa ga upita: jesi li ti kralj židovski? Kažeš li to sam od sebe, odgovori mu Isus, ili su ti to drugi za me rekli? Zar sam ja židov? Odvrati Pilat. Tvoj narod i glavari svećenički meni su te predali. Što si učinio? Isus odgovori: moje kraljevstvo ne pripada ovom svijetu. Kad bi moje kraljevstvo pripadalo ovom svijetu, moji bi se dvorani borili da ne budem predan židovima. Ali moje kraljevstvo nije odavde. Dakle, ti si kralj? Reče mu Pilat. Dobro veliš, odgovori mu Isus. Ja sam kralj. Ja sam se zato rodio i zato došao na svijet da svjedočim za istinu. Svatko tko je prijatelj istine sluša moj glas. Što je istina? Upita ga Pilat. Isus odgovara Pilatu da njegovo kraljevstvo nije od ovog svijeta, da on jeste kralj koji je došao svjedočiti za istinu. Nažalost, Pilat je propustio upoznati istinu, premda mu je bila na dohvat ruke. O samom susretu slušamo nakon pjesme Vjernost Jahvina sa albuma Buka Vesela.
slušate emisiju Perspektiva. Danas će nam o susretu Pilata i Isusa govoriti Vanja Bule iz Zagreba, magistra teologije i MBA, direktorica CBN Balkan. Pisac Timothy Keller napisao je knjigu Susreti s Isusom, gdje on istražuje učinak istih na sve one s kojima se Isus susreo u Bibliji. Neovisno o različitim životnim pričama i okolnostima, jedno im je uvijek bilo zajedničko. Nakon susreta sve je bilo drugačije. Nekima je bilo bolje, a nekima i baš i nije. Uglavnom, svaki susret bi počeo Isusovim pitanjem, a netko bi s druge strane odgovarao. Tako u Mateju 27 imamo susret Isusa i Pilata. Pilat se susreo s Isusom zbog svoje pozicije. Nije planirao, ali taj susret je promijenio sve za svu vječnost, čak i za nas. Ovaj susret je zapisan u sva četiri evanđelja, a Isus ovdje nije u ulozi učitelja, Mesije, Boga, već pred Pilata dolazi kao osuđenik. Isus je stajao pred Pilatom kao sucem, a da je samo Pilat znao pred kim stoji i da će jednog dana na isti način on stajati pred Isusom kao svojim sucem, pa možda bi priča drugačije završila, ali nije. Kao što smo rekli, svaki susret ima pitanje. Pa koje je to pitanje? Znači, poanta svakog susreta s Isusom je njegov poziv koji kaže slijedi me. Nema veze što Isus kaže ili ne kaže, možda šuti, možda viče, ali poziv je uvijek isti, razlog je uvijek isti, a to je slijedi me. I Samarijanki, kada je rekao daj mi piti, Zakeju, siđi s drveta, Nikodemu, trebaš se roditi od ozgor. Ili mladom bogatašu kad je rekao prodaj sve, u prijevodu svega toga, to sve ima isto značenje, a to je slijedi me. Isti je to poziv i u onom prvom susretu kad smo se susreli s njim, kad smo mu predali svoj život i isti je poziv danas i svaki put kad nas Gospodin susretne kroz svoju riječ, kroz nekog drugog, kroz propovjed, kroz situaciju, kroz potrebu oko nas koju vidimo. Svaki put on kaže slijedi mene i svaki put mi imamo priliku odgovoriti. I kakav je to odgovor? Svatko odgovara na svoj način, netko pozitivno, netko negativno, ali ni jedan život ne ostaje isti nakon susreta s Isusom. Samarijanka, znači žena upitnog morala, postala je evangelizator. Marija Magdalena ga je slijedila sve do križa, a danas evo na HRT u 2 prikazuje se serija Izabrani, vjerujem da neki od vas ste i gledali, gdje se jasno dočarala njena nevjerojatna priča i transformacija koju ona imala nakon susreta s Isusom. Jednostavno žena je postala neprepoznatljiva. A što je Pilat odgovorio u Mateju 27? Pilat je uzeo lavor, ali nije oprao Isusu noge kao što je to Isus prije par poglavlja učinio svojim učenicima, čak i onome koji će ga izdati. Ne, Pilat je uzeo lavor i lijepo sebi oprao ruke. On je znao da Isus nedužan, ali nije bio dovoljno hrabar i zato je uzeo lavor i samo sebi oprao ruke. Oprati ruke, tu frazu nalazimo u rječniku i kaže ovako: ta fraza je biblijskog podrijetla, motivirana je činom doslovnog pranja ruku u trenutku kad je Poncije Pilat osudio Isusa na smrt, iako je bio uvjeren u njegovu nevinost. Osudom je smirio razjarenu masu, ali je svojim činom želio pokazati da odbija od sebe svaku odgovornost. Kad kažemo da netko pere ruke od nečega, znači da skida sa sebe svaku odgovornost, to jest da se ne smatra krivim ni za što. Pilat je mogao oprati ruke, ali nije mogao očistiti srce ili savjest od ovog ubojstva. Dokle god je crkve, apostolsko vjerovanje će navještati. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan. Zašto Pilat?
Zašto pereš ruke kada znaš što je istina? Znaš da je nedužan i znaš da su ga predali zavisti. Evo, stoji pred tobom, ali unatoč svemu, čak i unutarnjoj borbi, unatoč snovima, unatoč znakovima, upozorenjima, unatoč činjenicama, ti pereš ruke, Pilate. Zašto? Zbog straha. To je odgovor. Zbog straha od ljudi. U Marku 15.15 kaže kako je Pilat želio udovoljiti narodu. Narodna izreka glasi, nije se rodio tko je narodu ugodio. A opet, non stop pokušavamo to činiti, uvijek se nadajući možda jednom i uspijemo. Biblija naziva strah od ljudi zamkom. U svojoj srži strah od ljudi je želja za odobravanjem, da se svidimo nekome, jer onda osjećamo da smo i prihvaćeni. To je prirodno, ali odakle tražimo to odobravanje je ključno i nudi odgovor gdje nam je srce. U svakom susretu s Isusom on kaže slijedi me i u svakom mi nešto odgovorimo. U svakom se pouzdamo u onog koga se bojimo, tko ima najviše utjecaja i kontrole u našem životu. Onaj koji kontrolira naša djela, kontrolira i našu sudbinu, naš cijeli život. I što onda kontrolira tebe? Koga se ti bojiš? Koga ti slijediš? Ovo su sve važna životna pitanja i ako ne znate odgovor, lako ćete ga prepoznati ako zastanete i pogledate samo svoj život, svoje odluke i svoje prioritete. Tamo se krije to nešto ili taj netko tko ima utjecaj u vašem životu. Pilat se bojao izgubiti politički utjecaj, farizeji, religiozni autoritet i moć. Mladi bogataš novac i bogatstvo u koje se pouzdavao više nego u Boga. Sjetite se samo Petra i kako je zanijekao da poznaje Isusa i to 3 puta. Zašto? Jer se bojao ljudi. Bojao se šta će ljudi reći. I ta je priča zapisana u sva 4 evanđelja i to točno pred ovaj događaj s Pilatom. Zamislite samo kako se Isus osjećao kad ga se njegov najbliži suradnik i prijatelj odriče pred narodom. Što je onda mogao očekivati od Pilata? Ništa. Odnosno, točno ono što se i dogodilo. A kako onda ne oprati ruke? Vjerujem da ima puno načina. Evo, ja sam izabrala 3. Prvi način je da svoje pouzdanje ne stavljamo oko nas ni u nas, već u Boga. Jer smo onda sigurni, onda nam više nije bitno što će drugi reći. Jer naš identitet ne gradimo na komentarima, lajkovima ili broju pratitelja. Sve to postaje sporedno i polako se sve slaže kako treba po prioritetima. I kao rezultat imamo mir. Možda će se pitati neki pa kako staviti svoje pouzdanje u Boga? E baš mi je drago da ste to pitali. Pouzdanje gradimo kao bilo koga. Tako što provodimo vrijeme s njim. Čitamo njegovu riječ, ne preskačemo to vrijeme, ne stavljamo ga sa strane. Imamo neometano zajedništvo s njim, gdje nam on onda otvara oči, upire prstom u neke situacije u našem životu, odnose, stvari, čisti nas, pere, posvećuje, daje mudrost, podsjeća na svoj karakter i ono što je njemu bitno. I posebno na svoje obećanja koja su sigurna, jer je on vjeran Bog. Znači, prvi način je staviti svoje pouzdanje u Boga, a ne na ljude oko nas niti u nas same. Drugi način je možda istražiti te svoje strahove, začačkati malo dublje, jer većina ih je neutemeljena i preuveličana. A možda neka s druge strane imaju dublje korijene i potrebno je malo više vremena i podrške da to savladamo. Ali vrijedi i vremena i truda biti slobodan. I treći način je, po riječima našeg poznatog sportskog komentatora, ne sam safete. Zašto? Jer trebamo jedni druge, trebamo hodati u zajedništvu svetih i boriti se zajedno. I sve to, sva ta 3 načina, još mnoga koja ovdje nisu spomenuta, sve kako bi se kolektivno i pojedinačno probudili, bili dovoljno hrabri ne oprati ruke i ne prebaciti odgovornost i lopticu na nekog drugog kad vidimo potrebu pored sebe. Ili kad čujemo poziv, slijedi me.
Ponekad potrebe nisu samo kilo brašna i vreća krumpira. Ponekad je potrebno samo sjesti s nekim i popit kavu ili čuti neki problem, ohrabriti nekoga tko je pao i ne vidi izlaz. Svaki dan čujemo kako ljudi ne vide nadu ni rješenje u ovom životu i žele ga završiti prije vremena. Ponekad je to nažalost nemoguće spriječiti. Ali ponekad je potrebno samo ne oprati ruke i odgovornost i stati, primijetiti, ohrabriti, podići, hodati s nekim, pa i kupiti to kilo brašna i vreću krumpira. Jer na taj način ljubimo kao što je on ljubio. Na kraju cijele priče ostaju nam vjera, nada i ljubav. A uvijek, uvijek, uvijek najveća među njima je ljubav. I zato ne oprati ruke nije ništa drugo nego ljubiti do kraja bez straha kao što je on ljubio nas i poslao nas da radimo isto u našem vremenu i za našu generaciju. A ti? Pereš li možda danas ruke od nekoga, od nečega? Zaustavi se, obrati se i slijedi Isusa i ljubi bez straha. Slušamo pjesmu U tebe uzdam se sa albuma Svjetlo. Bože, tebi pjevam ja, tebe slavim svaki dan, samo zbog Isusa vječni život imam ja. Svojom rukom štitiš me, čuvaš me da ne padnem, samo tvoj sam zauvijek, samo tvoj. Tebe, živu riječ da donesem, samo tvoj sam zauvijek, samo tvoj. U tebe uzdam se i tebe proslavljam, cijeli svemir je u tvojim rukama. Ti si me spasio, grijeha oslobodio, jer si mi prijatelj i brineš za mene. Tebi pjevam ja, tebe slavim svaki dan, samo zbog Isusa vječni život imam ja. Svojom rukom štitiš me, čuvaš me da ne padnem, samo tvoj sam zauvijek, samo tvoj. U tebe uzdam se i tebe proslavljam, cijeli svemir je u tvojim rukama. Ti si me spasio, grijeha oslobodio, jer si mi prijatelj i brineš za mene. Oh, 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 oh.
perspektiva. U ovom dijelu emisije Vanja će nam reći nešto i o svom osobnom susretu s Bogom. Vjerujem da ste dosad čuli puno priča o susretima s Isusom. Što ljudi iz Biblije, što ljudi koji hodaju među nama i u ovom slučaju sudjeluju u ovoj radijskoj emisiji. Pa evo, da i ja ispričam svoju priču. Kao što sam spomenula u prvom dijelu, svaki susret ima svoje pitanje i odgovor i onda posljedice tog istog. Ja sam imala samo 10 godina kad sam čula to pitanje, slijedi me. U to vrijeme još su nas učili u školi da smo nastali od majmuna evolucijom koja se, eto, nekim čudom zaustavila. I sad imamo to što imamo. Kasnije sam se često pitala kako se, molim te, ta evolucija nije nastavila pa da ovaj čovjek evoluira u nešto moralno savršenije, fizički funkcionalnije. Da naše tijelo ima rješenje za sve rakove i bolesti, naše srce za povrede, naš mozak da filtrira misli malo efikasnije, a naš jezik, naš jezik da priča biranim rječnikom koji izgrađuje oko sebe, ne ruši. Nekako ta evolucija je stala, u stvari. Kad mi je bilo 10 godina, shvatila sam da to baš i nije tako. Shvatila sam da nas je Bog stvorio, i to savršene, pa smo mi ipak izabrali nesavršeni put, kao i obično. Ali onda dolazi Isus, ono o čemu razmišljamo i sjećamo se svakog Božića. Dolazi Bog koji je odlučio obući se u to nesavršenstvo i ponuditi put nazad kući svojom žrtvom na križu. Jer nitko od nas to nije mogao učiniti za sebe, koliko god se trudili, uvijek bi skliznuli u to nesavršenstvo. Ja sam čula tu poruku prvo od svoje tetke, a potom i od svoje bake Marije. Meni je bilo samo 10 godina, ali nekako sve mi je bilo jasno. Bilo mi je jasno tko je Isus, bilo mi je jasno što je učinio za mene, bilo mi je jasno da me voli i da ima plan za moj život i da bi se to ostvarilo da mu trebam dati svoje srce. I ono što mi je bilo najviše jasno je da ako je ovo sve istina, a osjećala sam da je, onda moja baka ide na jedno mjesto, a ja na drugo, a to mi je bilo apsolutno neprihvatljivo. Predala sam svoj život Bogu te godine i moj život više nikad nije bio isti. Odrastala sam znajući tog Boga i upoznavajući ga sve više, što kroz vrijeme, što kroz ljude, okolnosti, razne škole, apsolutno sigurna da ima plan za moj život i da je uvijek sa mnom. Put i život s Bogom odveo me širom svijeta, doveo ljude u moj život koje su mi najveće blago. Otvorio mi vrata koja nitko nije mogao zatvoriti i zatvorio ona od kojih me zaštitio. Moja baka Marija je nedavno otišla u svoj nebeski dom, na ono isto mjesto gdje ćemo se opet sresti. Kad razmišljam o njoj, razmišljam o životu posvećenom Bogu, njegovoj riječi i molitvi. Sjećam se kako bi svako jutro i svaku večer čitala svoju Bibliju i molila po spisku koji je bio nepregledan, sastavljen od ljudi koje je srela, od nekih koji su joj usput rekli svoje boli i potrebe i onda oni za koje je molila uvijek, kao za mene, na primjer, i ostalo obitelji, prijatelje koje je smatrala svojom obitelji. Moja baka je sad s Bogom. Gleda ga licem u lice. A ja živim u plodu njenih molitava i tog susreta kad mi je bilo samo 10 godina i gdje sam na njegovo pitanje slijedi me odgovorila sa da. Bilo je to i ostat će najbolja odluka mog života. Susret koji je promijenio moj život i moju vječnost. Danas nam je Vanja govorila o susretu Pilata i Isusa. Nemojmo prebacivati odgovornost i lopticu na nekog drugog. Kad vidimo potrebu pored sebe, kad čujemo poziv slijedi me. Ponekad je potrebno da ne operemo ruke, već da stanemo, primijetimo, ohrabrimo, podignemo i hodamo s nekim, jer na taj način ljubimo kao što je on ljubio. I zato ne oprati ruke nije ništa drugo nego ljubiti do kraja, bez straha, baš kao što je on ljubio nas i poslao nas da radimo isto u našem vremenu i za našu generaciju. Bila je ovo naša posljednja emisija 7. sezone Perspektiva u kojoj smo slušali o susretima sa Isusom. Počeli smo s Petrom, kojeg je Isus pogledao očima oproštenja, ohrabrenja i ljubavi, premda ga je zanijekao 3 puta,
a završili s Pilatom koji je oprao ruke ne želeći ništa da ima sa Isusom. Vidjeli smo da je Isus u svakom susretu pozivao ljude da ga slijede. Oni koji su bili otvoreni, progledali su i bilo im je oprošteno. Drugi su bili pronađeni i iscijeljeni. Samarijanki je ugasio žeđ dajući joj vodu života. Za Ivana je ustao i bio njegov glas. Zakija je posjetio u njegovoj kući i proglasio spasenje njegovom domu. Nikodemu je pokazao da Bog nije dodatak životu poput Vegete. On je sve. On je došao na ovu zemlju radi susreta sa izgubljenim ljudima. Bez njega smo izgubljeni, s njim smo pronađeni. Ja znam ljubav beskrajnu, kad primim mir duboki, iskusim milost čudesnu. Ja znam ljubav beskrajnu, kad primim mir duboki, iskusim milost čudesnu. Sedmu sezonu o susretima sa Isusom možete poslušati na našem YouTube kanalu Perspektiva ECJ. Ako želite o ovome više čuti, trebate molitvu, razgovor, javite nam se na mail ecjajce@gmail.com ili nam pišite na Facebook i Instagram Perspektiva ECJ ili jednostavno dođite u naše prostorije u Mitrasovu 5. Slušamo se uskoro opet nakon zimske pauze. Lijep pozdrav želi vam ekipa Perspektive. Život, muzika, kultura, nauka, identitet, emocije, muzika, sport, religija, nauka, duhovnost, identitet, kultura, život, Perspektiva. Slušali ste emisiju Perspektiva koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Emisiju je uredila i vodila Edina Hajder. Tehnička obrada Matt Hellier i Sanela Hajder. Za više informacija o emisiji, kao i za vaše komentare i pitanja, posjetite našu Facebook stranicu Perspektiva ECJ, Instagram profil Perspektiva ECJ
ili nam pišite na e-mail adresu perspektiva@gmail.com.